I sada, dame i gospodo, za onu tešku, ali doista bitnu temu o kojoj moramo razgovarati kako bi svim ljudima koji pate rekli da pomoć postoji, da pomoći psi mogu, ali da kako da i okolina ima veze s tim. Pa krenimo prvo s činjenicama. Jeste li znali da je 703.000 ljudi u svijetu prošle godine počinilo samoubojstvo? U Hrvatskoj samo 566. Dakako, brojka je puno veća kada spominjemo osobe koje su pokušali suicid. Ono što ovim razgovorom doista želimo napraviti je samo iznormalizirati ovu temu, skinuti tabu s nje, jer toga moramo biti svjesni. Ljudi koji pate ima mnogo oko nas i ne moramo mi to ni znati, ali im pomoći možemo. Pomoći tome mogu i knjige i kampanje poput vaše. Stoga, Marina i Nataša, hvala vam najljepše što ste došli kod nas, da nam ukažete na ovaj problem i da nam kažete kako možemo pomoći i na koji se način možemo uključiti. Stoga, evo, prva tema nam je knjiga, vaša treća po redu, koja je izašla ne slučajno 10.10. na Dan mentalnog zdravlja. I to je samo početak kampanje, odnosno njen dio. Slušamo o čemu se sve radi. To je zapravo vrhunac kampanje. Početak kampanje je bio mi smo osmislili kampanju da bi stavile na fokus tu knjigu, znači temu o kojoj se radi, tako da je početak kampanje bio sa plesom. To smo u suradnji sa gospođicom Ivom iz EKM-a. One je odabrala svoje plesne škole plesačice koje su na ulicama grada Zagreba u dogovoreno vrijeme plesale, ritmom naglašavale riječi koje nam je gospođa Iva Šulentić pročitala. A to je zapravo najmračniji dio knjige. To je dio knjige kada naš lik pokuša napraviti samoubojstvo. Drugi dio kampanje... Da, ono zapravo što je s tim plesom, što smo htjeli postići je da drugačije je kad pročitaš te stvari, a drugačije je kad to sve dobi nekakvu vizualnu dimenziju i kad to neko pokaže pokretima kako izgleda to mučenje i bol. I taj prvi dio je zapravo bio, ideja je bila da on odjekne društvenim mrežama i da se tu zapravo nismo tad ni naglasili o čemu se radi ni ništa, nego samo da se pokrene. Onda je drugi dio bio snimanje videa u kojem su sudjelovali 4 osobe su pristale čitati priče. Sve te priče su bile stvarne, ali je samo jedna od te 4 osobe pročitala svoje iskustvo. Poanta tog videa je bila da se osvijesti da se takve stvari događaju i mladima, i djeci, i starijima, i muškarcima, i ženama. Zato su oni čitali priče stvarnih osoba, stvarnog uzrasta koji su i oni. Između ostalog u tom videu smo uključili i stručnjake koji su poslali najvažniju poruku svega toga, to je da jako puno tih slučajeva može biti spriječeno. Samo ako se na vrijeme priča i ako se potraži pomoć, čak i osoba ako ne može sama potražiti pomoć, ako ju neko u njenoj okolini može razumjeti, potaknuti možda na te stvari. Depresija je bolest koja se liječi ko i svaka druga. I to je zapravo bila poanta tog videa i onda je zapravo zadnji dio kampanje bio puštanje knjige i ono što smo zašto smo mi željeli privući pozornost je samo da se počne o tome pričati. Mi vjerujemo da se o tome može pričati na različite načine. Mi možemo pričati kroz pisanje i kroz knjigu i mi smo odabrali taj kanal, ali tih kanala je more kroz koje se može o tome progovoriti. I sigurno ste ih zapravo cijelom ovom svojom kampanjom i djelovanjem već preko nekoliko i, da kažem, zauzeli, odnosno tim kanalima krenuli. Vaše prve 2 knjige, Želja i istina, također su bile bitne, progovarate o mnogim bitnim temama. Pa naš cijeli serijal se temelji na problemima koje smo mi prepoznali da su bitni mladim ljudima. U trenutku kad smo mi odlučili serijal se zove Život, znači sastojat će se od 5 knjiga. Mi smo u trenutku prije nego smo ih počeli pisati odlučili o kojim problemima mi želimo pisati, koji su problemi nama bitni. Mi ne kažemo da su to najbitniji problemi, nama su se u tom trenu činili da mi o njima želimo pričati. Prva knjiga je Želja, ona progovara o problemu stručnog usavršavanja. Druga knjiga je Istina, ona progovara o problemu politike i žene na poziciji moći koja se bori sa muškarcima, a treća je evo Dajanina knjiga, Dajanina priča koja progovara o pokušaju samoubojstva i teškoj depresiji. Evo, spomenuli ste sada glavni lik, dakle Dajana, fantastična žena, zna što želi, voljena u društvu, ali se zapravo bori s depresijom i razmišlja o samoubojstvu. Takvih ljudi zapravo ima jako mnogo, zar ne? Da. Mislim, ono što smo mi, način na koji uopće smo gradili Dajanin karakter je bio da smo se stvarno i prije početka pisanja okružili sa stručnjacima, sa psiholozima, da nam pomognu da sve u toj knjizi, to je, ajmo reći, izmišljena priča. Mi ne znamo Dajanu i Dajana ne postoji, ali svako neko njeno iskustvo koje se njoj dogodilo se dogodilo nekome. Mi te stvari vidimo iz okoline, saznajemo iz
iz društvenih mreža, foruma i sličnih stvari i onda to samo stavimo u format romana koji je možda jednostavnije čitati nego stručnu knjigu. Ali je sve unutra i dio gdje se ona liječi i kako to izgleda je stvaran prikaz kako to kod nas funkcionira. Tako da, Dajana je najnormalnija osoba koja je strašno humoristična i zabavna i svi ju obožavaju i niko nikad ne bi rekao da se ona bori s tim stvarima. Rekli ste da vam se javilo mnogo ljudi od 10.10. Mnogo Dajana. Da, čak smo se iznenadili. Ljudi koje poznajemo i koje ne poznajemo su nam se otvorili šta u inbox, šta javno, čak na storijima, podijelili su šta su oni proživjeli, šta su njihovi bližnji proživjeli i svi su naglasili da je jako važno da o tome pričamo, da to maknemo stigmu sa te teme i da jednostavno svi možemo pridonijeti tome da možda prepoznamo kod nekoga, da ne podcjenjujemo ničije probleme. Mi smo baš napravili lik koji u jednom trenutku je njezina prijateljica koja bi reagirala koji većina nas, kao joj, dečko te ostavio, kao daj više. Ali zapravo mi ne znamo kakav je problem u tom trenutku toj osobi velik. Nama može biti banalan, ali njemu može biti sve to što vodi do toga na kraju. Okolina ima veliki utjecaj. I upravo zato i postoji stigma. Ono što smo željeli reći zapravo i u komunikaciji sa stručnjacima smo pazile na način na koji se ta tema komunicira na van i sve te neke stvari. Nas dvije nemamo nikakvu stručnu pozadinu da nekome možemo pomoći. Isto koji većina ljudi koji se susreću s osobama koje se bore s depresijom. Ali samo nekako edukacija i osvještavanje o programima koji postoje. U slučaju da se nađeš u situaciji da tebi ili nekome tvome treba pomoći da znaš gdje usmjeriti ili što napraviti, to je ono zbog čega nam je s jedne strane teško, nije to lako slušati kad se ljudi krenu otvarati o tim temama, ali s druge strane nam je drago zato što mi sad znamo gdje usmjeriti kad ti se neko stvarno ima hrabrosti otvoriti. Stručnjacima uvijek i svakako, kao što si sama bila rekla, i depresija je izlječiva i mnogo se ružnih stvari doista može spriječiti, a mi sami možemo pomoći nekome u našoj okolini ako primijetimo da se ponašanje promijenilo ili da je tuga. Bilo da smo rame za plakanje ili čisto porazgovarati, poslušati, a potom poslati i stručnjacima. Djevojke, svaka vam čast na svemu što radite. Hvala vam. Hvala što ste stavili ovu temu tako na medijski i stoli, što više ljudi ima prilike čuti za Dajanu, jer doista ih ima mnogo. I prije su ružno razgovarati o brojkama u ovom kontekstu, ali prije su bile zastrašujuće, ali sad zbog cijelog konteksta i pandemije i potresa to još i rastu. To su nam svi stručnjaci rekli da je strašno velik broj i među srednjoškolcima i mladima, tako da je Tu smo. Ako još ikako možemo pomoći, veselimo se i svim drugim knjigama u serijalu Život, pa ćemo se i vidjeti ovdje u studiju, ali evo ponavljam, tu smo da vam pomognemo i svima vama koji nas gledate, a možda znate neku Dajanu. Ostajemo u knjigama, prije nego što najavim sljedeći prilog, samo ću reći da možete i vi pročitati Volju, jer ovu knjigu dijelimo na našoj službenoj Facebook stranici, a za neke druge knjige možete se zaputiti kod Kuglija. Ilica 30, Rozi Kugli, vodi nas tom knjižnicom i razgovaramo s njom o njenoj novoj knjizi.